Hrvatska rukometna reprezentacija u četvrtom kolu svjetskog prvenstva prema očekivanjima bez problema je došla do pobjede protiv Bahreina rezultatom 32-20. Izbornik Lino Červar iskoristio je ovu utakmicu kako bi odmorio glavne igrače, pa tako Marin Šego, Domagoj Duvnjak, Luka Stepančić, Igor Karačić i Željko Musa nisu igrali niti minute, dok je Zlatko Horvat dobio pokoju minutu. Prvo ime susreta bio je Manuel Štrlek, koji je zabio 11 golova i odnio titulu igrača utakmice. Ivan Vida i Damir Bičanić zabili su po 5 golova, Jakov Branković 4, a uz njih se u strijelce jednom uspio upisati čak i vratar Ivan Stevanović. Pred Kaubojima je večeras važan susret protiv Španjolske. Pobjedom bi osvojili prvo mjesto u skupini i u drugi krug natjecanja prenijeli 4 boda, što bi nam otvorilo vrata polufinala, dok u slučaju poraza u idući krug nosimo 2 boda. Početak susreta zakazan je u 20:30.